Svijet mijenjam uvažavanjem tuđih mišljenja, uvažavanjem ljudi različitih socijalnih stanja. Veliki pokret u mijenjanju svijeta je zapravo mijenjanje svojih osobina. Mijenjam svijet tako što prvobitno želim promijeniti sebe te učiniti sve osobe u mojoj okolini da budu sretne. Ja mijenjam svijet osmijehom i pozitivnom energijom. Pokušavam da promijenim sebe i svoj grad. Mijenjam svijet dolaskom na dječji parlament. Svijet mijenjamo zajedničkim djelovanjem. Ja mijenjam svijet tako što čuvam i čistim okoliš svog zavičaja. Ja mijenjam svijet tako što... Ja mijenjam svijet tako što pomažem svim ljudima oko sebe, počevši od svojih roditelja pa nadalje. Ako promijenimo naše misli, smatram da ćemo promijeniti svijet. Pa mislim da mi možemo promijeniti svijet tako što trebamo biti pozitivni, zračiti pozitivno, jer kako zračimo, tako i privlačimo.